Tvornica TAP Mežica proizvodi baterije već od 1965. godine. Od 2012. tvornica je ušla u vlasništvo nekadašnje tvornice iz Letovo i od tada u toj tvornici je bilo samo 5 milijuna eura realizacije i 168 zaposlenih. Ovdje smo pronašli stvarno dobre ljudi, dobru radnu snagu, veoma dobre odnose sa lokalnim i sa državnim vlastima i u periodu do danas već smo investirali oko 19 milijuna eura. Iz te realizacije s 5 milijuna eura došli smo na 66. A sa ovim novim zakonom, sa novom vladom i sa ovom subvencijom koje taj zakon donosi, odlučili smo da investiramo, kako je već bilo rečeno, minimalno 15 milijuna eura, a sad možemo već potvrditi da to će biti 25 milijuna eura koja će donijeti više od oko 100 ili više 100 radnih mjesta. Krajna realizacija će vjerovatno biti više od 100 milijuna eura, a to znači da ćemo od današnjih 1,2 milijuna startnih baterija koje se ugrađuju isto i u prvu gradnju kao Volkswagen, Renault, Citroen, iz današnjih 1,2 milijuna komada doći na 3 milijune komada, a trakcione ćelije, to su baterije koje se upotrebljavaju za viljuškare, sa današnjih otprilike 300-350 hiljada komada doći ćemo na, recimo tamo negdje na količinu oko 1 milijun komada. Još jednom bih zahvalio vladi i svim predstavnicima ministarstva u Makedoniji da su nam omogućili i doprinijeli da smo mogli odlučiti za takvu investiciju, jer stvarno smatramo da je bila naša ulazak na područje Makedonije i ova proizvodnja koju smo ovdje pognali stvarno bila prava odluka.